Dok se strojevi pripremaju za instaliranje, potrebno je pripremiti dovoljnu količinu sirovine. Najbolja i najskuplja sirovina je prirodna drvna masa. Trupci direktno iz šume. I naš prvi kamion drva uspješno smo kupili, utovarili na Sljemenu i dovezli u Dumovec. Sa najvećim wood chipperom do sada na ovim prostorima zamislili smo drvo samljeti u grubu sječku, to jest wood chips. Sa tolikom snagom ići će brzo. Ogroman viličar možda nije najbolje rješenje za utovar, no boljeg trenutno nema. Drvna masa može se dobiti od starih paleta, ali potrebno je maknuti sve čavle. Manja, ali učinkovita drobilica melje industrijsko drvo, daske od paleta, pilanske ostatke i sve što prolazi čeljust 30x30. Ta je sječka vrlo kvalitetna jer je suha. U Kini sam ja ubacivao sječku u mlin, red je da sada Kinez ubacuje u Zagrebu. Od mlina kroz sušaru i prva sječka ispada potpuno suha. Evo ga. Prvi grami sječke spremne za miksanje ispadaju iz sušare. Proizvoditi možete ako imate kvalitetne djelatnike. Pozvali smo sve koji su se javili na natječaj. Važno je dati što više informacija da ljudi znaju što ih čeka. Nova elektroinstalacija je nužna. Cijevi za vrelo ulje spajaju se na stavku. Spojevi moraju biti savršeni. Gornji vod prvi se postavlja na noseću konstrukciju. Cijevi manjih promjera pripremaju se za spajanje strojeva na glavni toplovod. Spojevi se pripremaju bušenjem stjenke. Na toplovod se vare, a na strojeve zategnu sa nepropusnim brtvama. Za filtere koji će biti vani treba pripremiti teren. Maknuti zemlju. Navesti šljunak. Dobro ga utabati. Armirati. I izbetonirati temelj. Toplovodi su zatvoreni. Posljednji spojevi strojeva. Bojanje instalacije. Sušaru treba što bolje izolirati segment po segment, da toplina ostaje unutra i suši sječku. Još da se vuči, postavlja izolaciju, još 4 sekcije. Kineski stručnjaci pri kraju su sa montažom. Tlačna proba dušikom pokazuje koliko je montaža bila dobra. Palimo prvu peć. Prva peć gori! Veselje kao da smo zapalili olimpijski plamen. Spajanje vanjskih filtera sa sušarom. Sve je spremno i ubacujem prvu službenu lopatu u mlin. U mikser se ubacuje sječka i ljepilo. Preša se prvi puta puni repromaterijalom. Nakon poravnavanja površine preša se zatvara. Sa nestrpljenjem čekamo da završi prvi proces prešanja i pečenja. Prva paleta, ne znamo da li će valjati, ali napisat ćemo o njoj prva hrvatska paleta. Nakon nekoliko proizvedenih paleta, diskusija s austrijskim tehnologom. Zakuska, zdravice, lijepe želje da proizvodnja bude uspješna. Pohvale svim izvođačima.
i sad samo raditi u 4 smjene i rezultat neće izostati. Da,